Dijeluju tek nekoliko mjeseci, a već su puni medalja. Riječ je o Vukovarskom omladinskom klubu dizača Utega Borovo, koji su te uspjehe postigli unatoč lošim prostorima u kojima treniraju. Ova odličija i pehar s nedavno održanog kadetskog i juniorskog prvenstva u dizanju utega u Rijeci još su jačega sjaja kada se zna u kakvim uvjetima treniraju mladi vukovarski dizači utega. Kako vidite, treniramo u skladišnom prostoru sportske dvorane. Tu smo skućeni, ta prostorija nema ni prozora, jedino jedna vrata, nema dovoda svježeg zraka. Na raspolaganju im čak nije ni cijeli mračni prostor jer ujedno služi i kao skladište. No usprkos tomu, u samo nekoliko mjeseci treniranja, mladi Vukovarci počeli su ostvarivati svoj san, prve medalje. To smo sveli u Rijeci. Osvojili smo drugo mjesto u težini, u izbacaju tjecaju, a prvaci smo za pehar. Za dizanje utega, prvo mjesto. Prvakinja Hrvatske za kadete i juniore. Potvrdili su da i nakon dugo vremena Vukovar ponovno rasadnik darovitih dizača utega. O tomu svjedoče i novinski isječci koji su ostali sačuvani i tijekom ratnih stradanja. Malo tko od ovih tinejdžera zna za njih, no krenuli su njihovim stopama. Evo, ja treniram 3 mjeseca, super treniram, učim se. Super! Šta bi najviše volio? Gdje trenirati? Da, promijenimo negdje, samo nema prozora i to. Da možemo disati. A na drugom kraju sportske dvorane prostor je za pripremu svih sportaša. U zaključanu garderobu mladi dizači utega ne mogu ući. Preodjevaju se na hodniku, a prostor mogu koristiti tek na kratko. Zašto? Nitko od njih ne zna. Mi sada u ovom prostoru možemo ga koristiti samo pola sata nakon treninga, a činjenica je da ovaj prostor ne iskorišten, da bi mi tu imali idealne uvjete za osvajanje novih medalja. Kažu kada bi imali na raspolaganju tek dio ovog prostora koji bi dijelili s ostalima, bilo bi im puno bolje. Nadaju se da će i mjerodavni to prepoznati. Tek su počeli s natjecanjima, a već su osvojili mnogo broja.